U nastavku naše večerašnje emisije ponovno imamo dio minutaže predviđene za one lijepe glazbene priče. Posebno nam je drago kad to stvarno je lijepa glazbena priča, a još dodatna posebnost kad je to netko tko će nam osvježiti našu hrvatsku estradu. Onako jednostavno zapravo da zapamtite i mislim da će to biti dobro i svim ljubiteljima dobre glazbe. Mija je s nama večeras. Mija, dobro večer, dobro nam došla. Dobro večer, lijep pozdrav. Drago mi je da si s nama. Dogovorili smo se da ćemo biti na ti. Naravno. Biće nam lakše. Ovako ukratko, kad bi trebala osobnu kartu, ko nam je zapravo Mija? Pa ovako, moje ime je Mija Dimšić, dolazim iz Osijeka, imam 22 godine i počela sam malo ozbiljnije se baviti glazbom. I prošli tjedan je izašao moj prvi singl, Budi mi blizu, koji možemo nazvati nekakvom mješavinom pop i country žanrova. E sad, oni koji su možda uspjeli čuti pjesmu, ne bi rekli da si tek tjedan dana i u glazbi. Vjerujem da si u glazbi od malena. Je, istina. Jako dugo zapravo od malena. Bila sam u raznim kudovima, u zboru, imala sam akustični duo, svirala sam gaže po Osijeku i okolici po Slavoniji. Generalno, ove godine sam čak i malo probala po Jadranskoj obali. To je bilo super iskustvo. Pisala sam i neke svoje autorske stvari, ali nikad do sad ništa nije bilo. Sve se zadržalo na obradama i inače sviram aktivno u tamburaškom orkestru. A prošle godine sam išla na turneju u Ameriku sa tamburaškim sastavom Gentlemen i kao vokalni solist. I to mi je bila, ajmo reći, neka prekretnica u mom bavljenju glazbom. Dobro, i zašto ne onda tamburaška glazba, nego nešto sasvim drugačije? Pa ovo je zvuk koji me oduvijek jako privlači. Ja mislim da ima i poveznice s tamburaškom glazbom s kojom sam zapravo odrasla i koja je u mom uhu dosta i taj topli zvuk tamburice i žičanih instrumenata. I to se sve može malo osjetiti u ovoj pjesmi, iako ona više vuče na narodnu glazbu američke scene, što je zapravo country. I zapravo mnogi ljudi su mi rekli da mandoline koje imamo u pjesmi su me pitali je li to tambura. To sam ja htjela pitati, dakle između prve i druge strofe, dakle nisu tambure nego su mandoline. Tako je, da. Taman sam to htjela pitati. Dobro, znači mora biti tog nekakvog malo country štiha, to je jednostavno ta ljubav onda od malena. Je, da, i to je neki zvuk koji mene jako privlači i sviđa mi se jer me zapravo podsjeća na prirodan neki topli zvuk ljudskog vokala i za mene te pjesme uvijek imaju najviše duše jer se jako osjete ti prirodni neelektronički instrumenti. To mi se užasno sviđa. E sad, oni koji su te imali prilike čuti, onda znaju da se to fino i uklapa sa tvojim onako baš toplim, atipičnim vokalom, ću ja reći, za našu estradu. Prišli smo prije, probala sam naći vokal na koji me podsjeća, ali zapravo čini mi se da ga nema. To su ti već rekli, vjerojatno. Hvala vam puno. To je stvarno veliki kompliment. Trudim se uvijek što više u pjevanju ostati vjerna sebi i pjevati jednostavno kako osjećam. Dok sam bila mlađa i mislim da je to neka karakteristična pojava kod mladih ljudi kad se krenu baviti glazbom, uvijek onako pjevaš obradu i pokušavaš što više ličiti na osobu koja to izvodi, a onda zapravo shvatiš da probaš pjevati recimo nešto što si ti napisao i shvatiš da bez ikakvog tvog truda i svjesnog nastojanja uvijek zvučiš isto, zvučiš kao ti zapravo. I onda onako počneš razmišljati na neki zreliji način i pokušaš svaku stvar koju pjevaš što više samo ostati onako kako to ide samo po sebi već. Ali školovani glasi. Radila si na glasu? Nisam nikad išla u školu pjevanja, niti u glazbenu školu, a najbliže glazbenom obrazovanju je bilo to što sam išla na tečaj gitare kod profesora Franje Slavka Batoreka iz Osijeka. On je zapravo bio moj prvi mentor, on me prvi ohrabrio da malo pjevam i tako. I kod njega sam još danas u tamburaškom orkestru, tako da tu imam neke osnove glazbenog obrazovanja, ali ništa profesionalno. Čisto da vam dam za razmišljati, kad googlate onda ćete vidjeti da Mija onako s pola snage otpjeva Amazing Grace i You Raise Me Up i to je meni fasciniralo. Dakle, to je tebi onako kod šale za dobro jutro možeš to otpjevati, ili? Hvala vam puno. Pa nije uvijek bilo tako. Uvijek je postojala neka malo i tremica i mislim dan danas i pozitivna trema kad izlazim na scenu, ali ljudi mi uglavnom kažu da zapravo izgledam kao da me boli briga, kao da mi je totalno svejedno, ali ne bude baš tako. Uvijek čak i neki najmanji nastup koji odradiš 100 puta, bude ti bitno da ostaviš najbolji mogući dojam. Zanima me, znaš kad kreneš u tu glazbenu priču, gdje si našla ekipu koja ti je napravila i napisala stvar zapravo baš onako kako ti hoćeš. To obično možeš kad već imaš nekog glazbenog staža postavljati nekakve, ajmo reći, uvjete. Kako ti je uspjela u tome? Ko je radio stvar? Pa sve se dogodilo toliko spontano da zapravo ni sama još to ne vjerujem i počelo je nakon što sam se vratila sa već spomenute turneje po Americi. Tad sam upoznala Damira Bačića koji je glazbenik i skladatelj iz Županje i koji je zapravo napisao tekstove moje prve pjesme.
Ali čak nije ni krenulo s tom pjesmom, nego čisto njemu se jako svidjelo i taj vokal, ta cijela priča. I još onda smo malo porazgovarali i o tim mojim glazbenim utjecajima, vidio je što jako volim i onda me spojio sa Vjekoslavom Dimterom koji je rođeni Osječanin, ali je iz Filadelfije. I zapravo gospodina Dimtera nisam nikad upoznala, ali smo ostvarili odličnu komunikaciju. Zapravo smo zajedno napravili na neki način pjesmu bez da smo se ikad uživo vidjeli. To mi je fenomenalna neka kemija, karizma. Skype varijanta, kako ste komunicirali? Skype, Viber, Face, tako. I onda smo u cijelu tu priču uključili glazbenog producenta Branimira Jovanovca koji ima studio Mak u Gradištu. On je isto podržao tu ideju, sve mu se to svidjelo i malo po malo su se počeli genijalni ljudi uključivati u cijelu priču. Pa tako se mogu pohvaliti. Bila mi je iznimna čast da je i gospodin Ante Gelo, koji inače radi na HRT-u, došao i odsvirao mandoline i slide gitare koje zapravo jesu osnova moje pjesme i ono što daje karakterističan zvuk. Sad, u spotu spoj Osijeka i Zagreba, kako to? Pa to je bilo zapravo više iz praktičnih razloga zbog snimatelja. Spot je snimao i režirao Marko Zeljković-Zelja, Studio 69 i onda smo, ja sam bila tad nešto drugo obavljala u Zagrebu, on je bio u Zagrebu. Zagreb izgleda super, našli smo te neke kadrove koji pokazuju Zagreb zapravo iz visine gdje se vidi priroda i tako i starije i novije zgrade, to nam je bilo super. I onda smo uključili i scene s trga koje su svima prepoznatljive i vjerojatno drage Zagrebčanima, a dio scena smo snimili u Osijeku u Hrvatskom narodnom kazalištu. Dakle, ukoliko u tjedan dana, koliko je otprilike spot na YouTube-u, gotovo 15.000 pregleda, vjerujem da itekako zadovoljna. Jako sam zadovoljna. Nevjerojatna podrška sa svih strana. Kakvi su komentari? Naime, gledala sam malo i te komentare. Svi samo hvale. Ono što je meni bilo simpatično, hvale da se spot bazira na glasu, a ne dakle, na onom vizualnom dijelu. Mija nam je skroz obučena, tako da taj dio je čak i u jakni jer je bilo i hladno u Zagrebu. Vjerujem da je to onako, visoko si postavila ljestvicu za početak. Da, trudim se. Mislim da se moram postaviti onako kako želim da me drugi ljudi vide. I ne mogu se postaviti nekako onako kako nemam i sama mišljenje da bi taj projekt trebao izgledati i zvučati. I mislim, sad to je dvostruka strana priče. Tu ima i pozitivnih i negativnih komentara. Neko će vjerojatno reći zašto se nije više potrudila oko stylinga ili šta je ovo. Ali onda opet tu dođu neki ljudi koji stvarno kliknu na taj tvoj link i poslušaju ga zato što im se sviđa ta priča. I to je ono što je u prvom planu i zato mi svaki kompliment dvostruko više znači. Eto. Ulovila sam se za projekt, to znači da je to tek najava onog što nam slijedi, pretpostavljam. Tako je. Kakvi su planovi dalje? Evo, sljedeći single koji će biti u sličnom tom zvuku, koji zapravo želim pratiti cijelo vrijeme, će izaći početkom veljače i nadamo se predstaviti prvih nekoliko singlova kroz tako 3-4 mjeseca razmaka i onda da nakon godinu i malo više dana ugledamo svjetlo prvog albuma. Jesi spremna za nekakve kompromise i to smo malo pričali. Koliko bi mogla eventualno odstupiti od tog svog nekakvog željenog glazbenog pravca? Pa, za sad baš nisam spremna na, mislim, kompromise u stilu nečeg velikog, znači nečeg što bi maksimalno promijenilo moj zvuk. To nikako jer ne mislim baš da bi netko ni dobro reagirao na to da zapravo odstupim od onoga što ja jesam. Ali što se tiče čisto nekih malih korekcija, prijedloga od strane mog tima koji je, mislim kao što ste već i sami zaključili, izuzetan, iskusan tim puno pametnijih ljudi nego što sam ja trenutno, pogotovo za taj posao. Tu naravno da sam otvorena za sve sugestije i ideje, ali uvijek je zadnja riječ moja i to mi je ono što mi je jako bitno. Što se tiče nekakvih glazbenih suradnja, imaš tu nekakvih želja? Znači vjerujem da jesi ko mala uvijek maštala da bi s nekim nešto otpjevala. Pa, apsolutno da. Dobro, mislim, to sad baš veliki uzori su uglavnom neki country glazbenici, ali jako cijenim i hrvatske glazbenike. Imam hrpu ljudi kojima se jako divim. Jako volim ženske vokalistice kao što su Doris Dragović, Vana, koju sam puno slušala kao mala. Sviđaju mi se sad i ovi novi bendovi kao što je Silente, koji isto su jako vjerni sebi i svom nekom stilu. To užasno cijenim. A naravno i evo Harija Rončevića, recimo, to mi je jedan od najvećih uzora. Oliver, Gibboni, mislim. Naša država ima puno stvari s kojima se može pohvaliti. Ja se nadam da možda Hari uspije napisati jednu lijepu pjesmu za Miju. Mislim da bi ti to taman pasalo, taj njegov temperament. Na kraju krajeva pisao i za Doris lijepe stvari, pa zašto ne bi onda i za tebe koju lijepu. Dobro, nekakvi festivali, jel ste već to ili je to ipak sad još
prerano s obzirom da je tek prvi singl iza tebe? Evo, malo je da nismo još, definitivno planiramo neke festivale u budućnosti i to bi mi bilo jako drago da se mogu predstaviti na taj način isto publici. Ali evo, pošto je ovaj singl sad izašao prije tjedan dana, sad smo još maksimalno u toj promociji i zapravo traženju neke svoje startne pozicije i onda već mislim kad drugi singl izađe da ćemo moći puno pametnije odlučiti točno kako ćemo i gdje ćemo, ali evo sve ćete znati. Ja imam Facebook stranicu Mija Dimšić, tako da svi mogu pogledati, lajkati i tamo objavljujem apsolutno sve što je bitno. I ja se veselim budućim projektima i možda i festivalima, nikako nije isključeno. I s obzirom da smo mi ipak tu grad jako dobrih tamburaša i tamburaških orkestara, hoće li ostati vremena i za tu tvoju veliku ljubav prema tamburici? Hoćeš li ostati vjerna onda svojoj ekipi u orkestru? Naravno, nikad se počeci ne trebaju zaboraviti, to su jako dragi počeci. A meni je i tata mi je tamburaš, tako da sam ja uz tu glazbu odrasla i većina mojih prijatelja sviraju u tamburaškim bendovima. Tako da ja se nikako od toga ni ne želim maknuti, čak i ako bi snimila neki duet s tamburašima i to isto mislim da bi se lijepo uklopilo u tu moju priču. Imamo i mi ovdje u Varaždinu dobrih tamburaških sastava, pa eto možda prijedlog. Što sviraš u orkestru? Bugariju. Eto, dakle, dečki sad znate da imamo i to kad nam zatreba. Mija, hvala ti puno. Hvala vama. Puno ti uspjeha želimo. Radujem se već unaprijed, jer čini mi se da je ovo definitivno ono što nam je falilo. Kad čujete sad po prvi put, onda ćete znati o čemu pričamo. Hvala ti na dolasku. Evo sad tebi prepuštam onda da nam i najaviš ono što nam premijerno slijedi u našem programu. Hvala vam puno što ste me pozvali u emisiju, a sada slijedi moj prvi singl Bude mi blizu. Lijep pozdrav. Ne treba mi ljubav kada u njoj nisi ti. Ne treba mi jutro kad se sama probudim. Ti si najduža crta na mojem dlanu. Svi naši snovi tamo nam stanu. Dođi mi što prije, najteže je čekati. Dođi mi još noćas, da je ljepše zaspati. I kad brojimo zvijezde na karti neba, s tobom sve ide baš kako treba. Da sam nemir nestane. I ljubi me jako, ko da sutra umire. Ove ruke možeš vodit samo ti. Ljubavi treba mi ljubav ako dođe bez tebe. Ne treba mi vino ako sama smijem se. Hajde idemo negdje da ne znam kamo. Svakoj tišini mi riječi znamo. Sam nemir nestane. I ljubi me jako, ko da sutra umire. Ove ruke možeš vodit samo ti. Ljubavi
vodit samo ti. Ljubavi